Nezavisna lista Mladi Imotskog za Imotski, popularno nazvana Mi za Im, javnosti se obratila priopćenjem u kojemu između ostalog tvrde kako je grad Imotski u više navrata kršio zakon o javnom informiranju. Njihov jedini vijećnik u gradskom vijeću Imotskog ističe kako su priopćenjima htjeli javnosti ukazati na njihova prava kada je u pitanju dostupnost informacija iz lokalne samouprave. Kako dopisom, tako i našim priopćenjem, jednim izdanim 25. rujna, drugi listopada, htio smo ukazati na prava ljudi s obzirom na informacije kojim se ne plasiraju redovito, a isto tako pokazati gradu da nisu najbolje obavljali svoju dužnost tijela javne vlasti i da nisu pravodobno informirali javnost o bitnostima koje se tiču zajedničkog života svih. Lončar ističe kako se lista koja je na čelu trudi koliko je u njihovoj mogućnosti javnost informirati o svim bitnim događajima vezanima uz gradsko vijeće. Zastupljen smo samo s jednim vijećnikom od ukupno njih 17. Pokušavamo sve što je u našim mogućnostima da ljude informiramo o tome što se tamo zbiva, kakve odluke se donose, kakvi su zaključci, kakvi su dnevni redovi i što se planira za imotsku budućnost. Evo, kao što smo i do sada bili otvoreni prema svima i obavještavali sve koji su za to bili zainteresirani, s tim ćemo nastaviti i dalje, plasirat ćemo sve točne informacije, nećemo se baviti jeftinim politikanstvom i floskulama, nego samo istinom. Također želimo da napokon Imotskom zavlada ne samo bolje gospodarsko okruženje, nego i zdravija, kulturnija sredina za život i rad. A kako bi u svemu tome uspjeli, uputili su i dopis gradskoj upravi s nekoliko pitanja. Dopis koji je poslao naš odvjetnik i član Krešimir Šušnjak sadrži mnoge upite. Oni se tiču prije svega objavljivanja financijskih izvješća, natječaja i natječajne dokumentacije, zatim plana javne nabave, godišnjeg plana rada, zapisnika sa sjednica itd. U dopisu koji je upućen na adresu Gradske uprave Imotskog, Mi za Im ističu da je rok za odgovor 15 dana. Nakon što im gradske vlasti odgovore, Mi za Im su obećali javnost upoznati sa sadržajem odgovora.